Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli na Prvi TV. Međunarodni sajam gospodarstva Mostar 2015. godine ove godine postaje punoljetan. Slavi svoju 18. obljetnicu. Sajam će se održati od 14. do 18. travnja, a tim povodom gošća u našem studiju je gospođa Dalfina Bošnjak, direktorica sajma. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Gospođo Bošnjak, za početak, dokle su došle pripreme? Pa evo, još neki 10-12 dana do otvaranja sajma, organizacijske pripreme su u najvećem jeku. Očekivamo da će 14. travnja biti sve spremno. Kažete mi neke tehničke detalje, na koliko se metara četvornih ove godine sajam prostire, koliko ima izlagača, iz kojih zemalja dolaze? Pa evo, kao i dosadašnje godine, raspolažemo sa 30.000 metara četvorni izložbenog prostora, 20.000 je unutarnje, oko 10.000 je vanjskog prostora. Naši kapaciteti su izložbenog prostora ostali isti. Možemo biti zadovoljni da smo napravili jedan kontinuitet, nismo išli u fazu opadanja. U ovakvim uvjetima izuzetno je teško bilo šta organizirati, pogotovo u gospodarskom dijelu. Ove godine imamo i neke novine što se tiče podsajamskih manifestacija, a inače imamo i nekoliko već tradicionalnih. Koji su to podsajmovi? Pa evo, imamo kao prvi sajam vina vinogradarske opreme. Tu promoviramo našu autohtonu žilavku Blatinu. Poslije toga smo organizirali sajam turizma gdje promoviramo turizam ne samo Hercegovine, nego općenito cijele Bosne i Hercegovine. Sajam informacijskih tehnologija, to smo napravili prije par godina iz razloga što danas nikakav posao ne možete napraviti bez informacijskih tehnologija. Sajam knjige i nakladništva otvorili smo prije 4-5 godina iz razloga što je Mostar jedan sve učilišni grad, imamo i sveučilište, imamo univerzitet, imamo sve fakultete u gradu Mostaru i evo prvi put ove godine sajam drvne industrije. Možete nam nešto više reći upravo o tom sajmu? Pa evo, zašto sajam drvne industrije? To je grana koja je najrazvijenija u Bosni i Hercegovini, ne samo po proizvodnji, nego po izvozu. Međutim, oni su djelovali u jednim malim segmentima kao srednje ili manja poduzeća, tako da su se osnovali prošle godine, prije godinu dana, u jedan drvni klaster Hercegovine, gdje je gospodin Zdravko Vojvodić predsjednik tog klastera Hercegovine. I evo, godinu dana traje ta ideja da se pojave na našem sajm kao podsajamska manifestacija. Uz klaster Hercegovine imamo tu i klaster Republike Srpske, Posavine, Središnje Bosne, tako da će biti zastupljena drvna industrija cijele Bosne i Hercegovine, a sigurna sam bit će i drvoprerađivača i susjednih nam zemalja. Očekujemo preko 50 izlagača iz prerađivačkog sektora drvne industrije. Sajam gospodarstva u Mostaru postao je na neki način promotor gospodarskog razvitka ne samo Hercegovine, nego i šire. Kako ste zadovoljni onim što ste do sada uradili i s pozicijom sajma općenito, evo, na prostorima i cijele BiH? Pa evo, sajam nije sam svrha za sebe. Znači, mi svake godine organiziramo jedan kvalitetan sajam za prostore Bosne i Hercegovine, odnosno po standardima Evropske unije. Grad Mostar je relativno mali grad za organiziranje sajmova. Imamo jednu dodanu vrijednost, a naša dodana vrijednost je pravljenje konferencija, tematskih konferencija, radionica, i ove godine imat ćemo sigurno preko 30 tih konferencija. Gospodarskog umrežavanja, evo, na samom štandu sajma drvne industrije, bit će radionice na samom štandu gdje će se svaki dan održavati po dvije tematske konferencije, gdje će predavači dolaziti iz inozemstva i gdje i podržava GIZ njemački u tom edukativnom dijelu, tako da smo, moram priznati, jako zadovoljni. Ove godine zemlja partner je Tajvan. Kako ste stupili u kontakt s njima? Ako se ne varam, oni već nekoliko godina su tradicionalno na sajmu. Pa jeste, Tajvan je jedna istočna zemlja koja progresivno razvija svoje gospodarstvo. Oni imaju u Budimpešti i Bukureštu svoja predstavništva. Već evo 4 godine dolaze na Mostarski sajam. Izuzetno su, izuzetno poslovni i njima je tržište Bosne i Hercegovine jako interesantno. Oni preko Bosne i Hercegovine idu i na tržište cijele Europe, Evropske unije. I evo, moram priznati da su to jedni profesionalni, jako poslovni ljudi i mi u Bosni i Hercegovini bi imali puno što naučiti od njih. S čime se sve Tajvan predstavlja na ovogodišnjem sajmu?
Pa oni imaju oko 20-ak tvrtki koji će imati svakodnevno predstavljanje, imat će na svome štandu umrežavanje, njihov veleposlanik će doći tako da će imati široku paletu predstavljanja svojih proizvoda, a u svakom slučaju o njihovoj organizaciji sam govorila i malo prije, oni su već danas dopremili svoju robu na Mostarski sajam i sve su to kvalitetno, moramo voditi računa da njihova roba dolazi brodom, kontejnerima, tako da su oni stvarno jedni profesionalci koji će se kvalitetno predstaviti na Mostarskom sajmu. Iz godine u godinu raste broj i posjetitelja, koliko ih očekujete ove godine. Možete usporediti posjet prijašnjih godina? Pa evo, za ovih 18 godina sigurno se posjetilo preko 1 milijun posjetitelja. A evo, ove godine očekujem, kao i dosadašnjih godina, sigurno da će u grad Mostar doći za ovih 5 dana oko 50.000 ljudi, znači izlagača i posjetitelja. I evo, to je razvoj ne samo za Mostarski sajam, nego i za cijeli grad Mostar. U naredne 3-4 godine unazad dobili smo 3-4 vrhunsko opremljena hotela, smještajni kapaciteti, svi ti ljudi moraju negdje biti, boraviti, večerati, i tako da je to jedan razvoj gospodarstva ne samo za Mostar, evo rekla bi cijelu Hercegovinu. Kažite mi, što se tiče konkretno Tajvana, jeste li vi posjetili Tajvan, njihove neke slične sajmove? Pa evo, imali smo poziv u 10. mjesecu prošle godine da odemo, nismo iskoristili tu priliku, ali nadam se ove godine sigurno da ćemo otići kod njih u Tajpej i posjetiti jedan od njihovih sajmova. Nismo spomenuli iz kojih sve zemalja ove godine dolaze izlagači. Pa imamo negdje oko 700-750 izlagača, još je to u operativnom nekom dijelu. Očekivamo da je na tim 750 izlagači iz 20-ak zemalja. Najviše naši susjedi, znači tradicionalno izlagači iz Europske unije, od Italije, Austrije, Mađarske, tako da susjedne na Hrvatske, Srbije, tako Slovenije. Tako da imamo negdje otprilike izlagača iz 20-ak zemalja. Osim ovog dijela, ja bih rekla, razgledavanja štandova, sajam uvijek ponudi i dosta kulturnog i zabavnog programa. Što ste pripremili za ovu godinu? Pa evo, ove godine bit će bogat program i u tom zabavnom dijelu, tako da smo ga podijelili i ovaj zabavni i poslovni dio, pa sam sigurna da će svi naši sugrađani grada Mostara doći i vidjeti svi naći nešto za sebe. Biće jako bogata ponuda ove godine. Gospođo Bošnjak, možete mi još kazati kada je točno otvaranje sajma, pozvati naše gledatelje, naravno tko može da se pridruži u tom svečanom činu? Naravno, utorak 14. travnja u 11 sati, kao i dosadašnjih godina, otvara se 18. znači punoljetni smo međunarodni sajam gospodarstva. Evo, pozivam sve građane da dođu, da uveličaju ovu našu manifestaciju. Hvala vam lijepa što ste bili gošća Prvoga TV i mnogo sreće na sajmu. A Prvi TV i vaš medijski partner. Tako je. Ove godine imam Prvoj TV, medijskog partnera i Večernji list koji već tradicionalno nas prati na Mostarskom sajmu. Mi ćemo se potruditi da lijepe vijesti sa sajma odu daleko u svijet. Hvala lijepo. Hvala još jedan put. Poštovani gledatelji, bila je to gospođa Dalfina Bošnjak, direktorica Međunarodnog sajma gospodarstva Mostar 2015. godine. Pratite nas i dalje na našoj internetskoj adresi prvi.tv. Svako vam dobro.